Čalića ćemo zamoliti jednog od predstavnika sponzora da dodijele nagrade najboljima na ovom takmičenju. Za kategoriju inovacijski izazov pozivamo predstavnicu zlatnog sponzora kompanije Mistral, Azra Sadić, da dodijeli nagrade najboljima. Treće mjesto u ovoj kategoriji osvojio je tim Komibol. Gospodina Amira Mikića da dodijeli nagrade najboljima. Treće mjesto u ovoj kategoriji osvojio je tim Muamer Smajlović. Drugo mjesto u
Pointers. Za sportske izazove bio predviđen trofej, pa da vratite vaučer na nešto ovaj.
Treće mjesto u ovoj kategoriji osvojio je tim Zemlje. Hvala svima što ste nas podržali, što ste nas zadovoljili, tako ćemo
prije svega studentima koji su odvojili svoje vrijeme, svoje znanje i pokazali zaista koliko znaju i koliko ljudi će godine i sami gdje naša mi ću. Hvala. A prije toga samo jedna mala poruka u ime naše prijateljske kompanije. Dakle, to će trajati 4 minuta, pa vas molim za strpljenje da se ovdje poredamo.